ekscelencija gospodin Bakir Izetbegović, član predsjedništva Bosne i Hercegovine. His Excellency Mr. Bakir Izetbegović, a member of the BH Presidency. Drage majke, dragi članovi porodica šehida Srebrenice, Bratunca, Zvornika, Milića, Vlasenice, Han Pijeska, Rogatice i cijelog srednjeg Podrinja. Dragi prijatelji iz zemlje i svijeta koji ste došli da podijelimo tugu i sjećanje na žrtve genocida. Braćo i sestre, okupili smo se da ispratimo zemne ostatke još 613 muškaraca, dječaka, staraca koji su prije 16 godina posljednji put gledali ova brda i ove šume suočeni sa užasom koji normalnog čovjeka ne može ni pojmiti. Sa zlom koje je spremno da ide do kraja. Suočeni sa vlastitom smrću, sa smrću braće, sinova, komšija, sa istrebljenjem nevinih ljudi koje nije poštedjelo nikoga. Sa genocidom. Došli smo da se sjetimo naših ljudi kojima smo željeli, ali nismo mogli pomoći prije 16 godina. Došli smo da bar danas budemo sa njima, da potražimo riječi saosjećanja i razumijevanja. Ali nema riječi koje mogu opisati strahote Srebrenice. Pomoći nam da shvatimo šta se to ovdje desilo i zašto se to desilo. Nema riječi koje mogu objasniti neobjašnjivo iracionalno zlo. Jednu bezgraničnu i nezasitu mržnju spram ljudi čija je jedina krivica bila to što su bili muslimani, što su branili svoju zemlju, svoje mjesto, kuću u kojoj su rođeni. Objasniti spremnost da se sela spale i stanovnici satjeraju ovaj gradić, da se zatim godinama ubijaju i izgladnjuju i na kraju pobiju do zadnjeg. Genocid nije bio stvar afekta koji je trajao par sati. Niti se on desio krivicom par komandanata. Kompletna vojno-policijska struktura na čelu sa Ratkom Mladićem je sedmicama vršila zarobljavanje, egzekucije, prikrivanje tragova zločina. Radili su to uporno, do kraja, do zadnjeg zarobljenog. Nesib Mugić, kojeg ćemo danas sahraniti, je imao 11 godina kada je ubijen. Ređo Pudarić, 82 godine. Djevojka Nezira Ibišević, koja nije htjela ostaviti oca i braću, imala je tek 20 godina. Srebrenica je najdublja rana na tijelu izmučenog bošnjačkog naroda. Ostale rane će s vremenom možda i zarasti. Srebrenica neće nikada. Srebrenica je tamna mrlja na obrazu međunarodne zajednice. Ta mrlja neće izblijedjeti nikada. Srebrenica je crna rupa na savjesti naredbodavaca i izvršilaca zločina. Neće je se osloboditi nikada. Uvlačit će ih u svoj tamni vir dok postoje. Živjet će s njom do vijeka. Odgovarat će pred trunkom savjesti koja im je ostala, pred vlastitim licem u ogledalu, odgovarat će pred ljudskim sudovima i konačno odgovarat će pred jedinim pravim Božijim sudom. Odgovarat će za namjerno, uporno, cinično zlo kojim su unizili i obrukali dostojanstvo ljudskog roda. Radovan Karadžić je u Ševeningenu, Ratko Mladić također. Pravda je spora i, nažalost, samo djelomična. Stotine neposrednih izvršilaca su i dalje na slobodi. Veliki dio srpskog naroda još uvijek izbjegava da se suoči sa istinom. U dijelovima Srbije i Bosne i Hercegovine Mladić se slavi kao heroj. Neki uticajni političari izjavljuju kako je ovaj zločinac zaslužan za stvaranje nekakve srpske države sa ove strane Drine. Ti isti spominju referendume koji bi mogli dovesti u pitanje cjelovitost Bosne i Hercegovine, odvojiti Srebrenicu od njenog teritorija. Međunarodna zajednica ponovo zatvara oči, pokazuje neodlučnost u osudi i kažnjavanju jasne antidejtonske retorike i ponašanja. I dalje su prisutne težnje da se istorija prekroji, relativizira, da se sve strane izjednače. Traži se trn u oku branioca kako bi se izjednačio sa balvanom u oku napadača. Povratnici u Srebrenicu i ostatak RS-a se još uvijek s pravom osjećaju građanima drugog reda. Kada sebe pitamo kako dalje nastaviti ovu maratonsku trku sa dvije olovne kugle na nogama, kako graditi državu i budućnost sa onima koji nam svojim riječima uporno stavljaju so na rane, trebamo se sjetiti dviju poruka. Prva poruka je Božja i glasi: obraduj strpljive, poslije težine dolazi olakšanje.
Druga poruka su riječi rahmetli Alije Izetbegovića izrečene povodom potpisivanja Dejtonskog sporazuma i one glase: ovo nije pravedan mir, ali je pravedniji od nastavka rata. U svijetu kakav jeste, u situaciji kakva jeste, bolji mir se nije mogao postići. Svijet politike je, nažalost, nije se bitno promijenio i njemu je lakše i dalje lakše ići linijom manjeg otpora. I zato u svijetu kakav danas jeste, u situaciji kakva danas jeste, pozivam sve bosanske patriote na dodatnu strpljivost, na međusobno poštovanje, slogu i povjerenje. Ne dozvolimo da nas savlada osjećaj nemoći, mržnje, želje za osvetom. Jedina osveta koja nama pristaje i na koju ja vas danas pozivam jeste pobjeda nad ratnim ciljevima onih koji su planirali i počinili srebrenički genocid. To je očuvanje cjelovitosti zemlje, povratak protjeranih, pronalaženje i ukop žrtava, dostojan život živih i dostojan smiraj mrtvih. To je uporna izgradnja jedinstvene, dobro organizovane, prosperitetne države Bosne i Hercegovine, izgradnja zemlje i društva u kom svi pošteni i dobronamjerni ljudi vide jasnu perspektivu za sebe i svoju djecu, u kojoj su jedino nasilnici i loši ljudi zabrinuti za budućnost. Nijedan zločinac ne smije živjeti s mirom i ostati nekažnjen. Dok su oni živi i dok smo mi živi, moramo nastaviti tragati za njima. Pred nama je dug put, ali teža i najbolnija etapa tog puta je iza naših leđa. Procesi idu sporo, ali idu u pravom smjeru. Svake godine napravimo nekoliko bitnih koraka za stabilnost naše zemlje i nekoliko velikih zločinaca završi iza rešetaka. Stabiliziraju se odnosi u regionu i konačno imamo lidere koji su spremni suočiti se sa prošlošću i graditi bolju budućnost. Predsjednik Ivo Josipović je danas sa nama. Ja ga pozdravljam i zahvaljujem mu se na posvećenosti i upornom djelovanju koje otvara novu perspektivu odnosa u regionu. Boris Tadić je prošle godine na današnji dan bio sa nama u Potočarima i obećao da će učiniti sve da se uhapsi Ratko Mladić i održao je riječ. Srebrenički genocid je doveo do NATO intervencije u Bosni i Hercegovini, pokolj zaštićene zone Ujedinjenih nacija, a zatim i masakr na Sarajevskoj pijaci Markale su bile dvije zadnje kapi u čaši koja se punila godinama. Smrt ovih ljudi je zaustavila rat i spasila živote mnogih, vjerovatno i nekih od nas koji smo se danas ovdje okupili. Neka je rahmet na sve šehide Srebrenice i Srednjeg Podrinja. Neka je rahmet na sve plemenite bosansko-hercegovačke šehide. Neka vječno živi sjećanje na hrabre branioce naše domovine. U godinama koji su pred nama s Božjom pomoću dokazat ćemo da njihova borba i njihova žrtva nisu bile uzaludne. Dovršit ćemo borbu za mirnu i prosperitetnu Bosnu i Hercegovinu, zemlju dobrih i dobronamjernih ljudi. Hvala vam. Pozivamo sve zvanice da nastavimo sa protokolarnim aktivnostima